pozdrav svima. Evo, nastavljamo našu avanturu po Hrvatskoj. Stigli smo u Podunavlje. Evo nas u Kopačkom ritu. Gle Branku žabo. Da, stvarno. Kopački rit, sam istok Hrvatske, ajmo reći močvarna čarolija. Sama priča oko Kopačkog rita vezana je za močvarno-naplavni sustav gdje se sljubljuju dvije velike rijeke u istočnoj Hrvatskoj, dakle rijeka Dunav i rijeka Drava. Dunav je moćan, on je velika voda. Dolazi nešto kasnije tijekom otapanja leda. Drava ga prati u tom nekakvom režimu i onda u trenutku kad se na ovom prostoru međusobno susretnu, on nekako pruža otpor. Jel? Ona nadire i taj režim plavljenja je to što je temeljni fenomen ovih prostora, odnosno samog parka. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u kuću prirode Zlatnog reda. Evo, ja se nadam da ćete uživati kod nas. Kod nas se možete provoziti biciklima, veslati kanuima kroz poplavnu šumu ili recimo probati adrenalinski park u jedini u istočnoj Slavoniji za sada ili zip line ili možda stijenu za penjanje. A nakon toga pretpostavljam da ćete ogladniti pa možete probati neki od naših baranskih specijaliteta. Zvuči predobro. Mislim da ćemo prvo adrenalinski park. Da. Može. Može, super. Ajmo. Ruka! Ah, bravo! Mislim se kako zdravo. Iva, Branko, dobrodošli na Adrenalinskom parku Zlatnog redu. Prvo ćemo se popet na nižu razinu, pa priđite da nam dam opremu. Dobro, pričvrstite da ne padne. Ne, brinite se. Branko, izvolite. Imaš trak za sine? Da. Dobro. Sam se visoko penjala, tako da. Ovo je najbolje mjesto za pobjediti svoje strahove. I korak, okay. Korak polako ti kreni, a ja ću dizati Branka. Ti to uže i sad vučeš do sljedeće potvrne. Jel da zabavno? Ruka! Ajmo, ruka! Iz prve! Malo straha, ali ono adrenalin je nadjačko sve. Evo, baš je veliko. Dobar dan, dobro došli u Erdutske vinograde. To je vinograd koji je s tri strane okružen velikim i moćnim Dunavom. Dunav tijekom ljeta hladi vinograd, tijekom zime grije vinograd. I tako zaista naš vinograd cijele godine zaštićen je tom velikom i magičnom čarobnom rijekom koja nam je naravno ispona na europsku kulturnu baštinu. Krenimo sada u naš stari podrum iz 1730. godine. Izvolite. Nalazimo se ispred najveće drvene vinske bačve na svijetu u upotrebi. Bačva je zapremine 75.000 litara. U bačvi
trenutno dozrijeva 75.000 litara graševine, a u Bačvi također živi 109 hrastova. Bačvu je gradila poznata slavonska bačvarija Dik Đurđenovac. Kako jedan osječki novinar kaže, Bačva je građena gotovo 150 godina. Ovaj duborez od autora Mate Tijardovića, poznatog slavonskog kipara, prikazuje nam motive koji su vezane u slavonski vinski život. Živjeli! Iz prekrasnih erdutskih vinograda idemo dalje. Idemo do najistočnijeg grada Hrvatske. Ja ću reći B, Vojvoda. Ja ću reći ban. Idemo provjerimo koje je pravo. Ajmo. Nikola je bio posljednji kralj, dakle na teritoriju, današnjem teritoriju Republike Hrvatske. Za svoga života, dakle, služio je četvorim kraljevima Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva. To je bio Žigismund Luksemburški, Albert I, Ladislav Posthumni i kralj Matijaš Korvin. On je nosio brojne titule za svoga života, tako da je bio i ban Hrvatske i Slavonije, vojvoda Transilvanije, doživotni vladar Teočaka, veliki prior Vrane, ujedno je bio i vojvoda Sedmogradski, a kao posljednji je bio i kralj Bosne. Izvolite našu srimsku pladanj, gdje imate domaću kobasicu, kulenovu seku, domaći sir sa orasima, slaninu i satricu, znači sir sa vlascem. I za desert naši tašci sa orasima i sa makom, znači to je obično tijesto punjeno sa pekmezom od šljiva, posuto sa orasima ili makom da se osladite. Nalazimo se u Muzeju vučedolske kulture odmah pokraj prekrasnog plavog Dunava. Mnoge stvari su vučedolci izumili po prvi puta. Vučedolci su prvi proizveli pivo na području Europe. Također je jako bitna vučedolska čizmica koju ćete, siguran sam, i vidjeti, jer ona dokazuje da su vučedolci prije 5000 godina imali lijevu i desnu cipelu. Nalazimo se sigurno na najboljoj mogućoj lokaciji koju možete biti u Vukovaru. Nalazimo se u Perivoj dvorca Eltz, gdje se zapravo između Perivoja je sam Dunav, a s druge strane gledamo pogled na sam dvorac Eltz. On nije slučajno tu. Obitelj Eltz svojim zaslugama dolazi u Vukovar i naravno kad dolazite na jednu lokaciju nećete živjeti u nekoj maloj kućici, nego si gradite svoje zdanje. Oni startaju negdje sredinom 18. stoljeća sa ovim tu što vidite. Naravno da nije bilo u ovom obliku. To se gradilo dugi niz godina, desetljeća. Evo Iva, stigli smo do kraja. Stvarno smo puno vidjeli od Zagorja pa sve do juga i evo nas i na Dunavu. Pozdravljamo vas iz prelijepog Vukovara. Do neke sljedeće avanture. Pozdrav! Bog.